Dobro jutro, drage moje mame i trudnice. Često u trudnoću krenemo sa napetnim vratno-ramenim dijelom tijela. Onda se to stanje nastavlja i dalje kada postanemo mame. No nema nikakvog razloga da takvo stanje već danas ne počnemo mijenjati. Postavite dlanove sa strane vaših koljena i onda produžite naprijed da vam dlanovi dođu točno ispod ramena. Koljena su točno ispod kukova. U ovoj poziciji prekontrolirajte prvo rebra i vašu zdjelicu, da vam nisu rebra i zdjelica propali, niti da su se podvukla rebra, odnosno zdjelica. Znači, hoćemo dobiti jednu dugačku, ravnu liniju kralježnice koja ima svoje prirodne zakrivljenosti. I onda opustite glavu i vratne mišiće. Znači, prvo neka samo oni se opuste i kao da vam glava zapravo visi prema naprijed. I onda dodajte gibanje u vašim ramenima, kao da radite kruženje, znači kao da prebacujete težinu sa lijevog ramena na centar i na desno rame. Znači, cilj ove vježbe je jedno blago mobilizirajuće stanje za ramena, za vratno torakalni dio, ali isto tako ako držite lakatne jame prema naprijed, osjetit ćete vjerojatno i određeno istezanje u mišićima podlaktice, odnosno jačanje mišića ruku. I sada blago podignite gore, gurnite se iz dlanova i krenite zibati vašu zdjelicu prema nazad da rasteretimo dlanove ruke i ramena i ponovno vratite u početnu poziciju, gurnite se dlanovima i budimo čvrsti u ovoj poziciji. Udisaj i onda na izdisaj blago rasteretimo dlanove ruke, ramena i onda ponovno vratimo naše cijelo opterećenje tako da se dlanovima gurate od poda, a lakatne jame da gledaju prema naprijed. I još jedno ponavljanje, to je udisaj i na izdisaj dođemo u početnu poziciju potiskom dlanova, lakatne jame gledaju prema naprijed i razdvojite lopatice da osjetite snagu tog srednjeg dijela leđa. I lagano popustite. Opustite dlanove i ruke, možete i malo protresti da se mišići rasterete i opuste. Pokreti koje smo danas radili spadaju u blagu mobilnost ramenog dijela. Kada ćete same raditi ove vježbe, vodite računa o poziciji rebara i zdjelice. Samo tako, s takvim fokusom, će ove vježbe imati pravu učinkovitost. Vidimo se sljedeći tjedan.